Ona je bila znak na nebu da se nešto važno, važno bude te noći dogodilo. I kraljevi su slijedili zvijezdu i došli su do malog mjesta Betlehema u kojem je rođen novi kralj. Crtićima. A kako je u štali bilo hladno, vole, mali vol i ostalili magančić, su grijali, kuhali su, životinje su skuhale i njih
Car August je naredio popis svega pučanstva. Svako neka se uputi u mjesto iz kojeg potječe. Car August je naredio popis svega pučanstva. Svatko neka se uputi u mjesto iz kojeg potječe. Car August je naredio popis svega pučanstva. Svatko neka se uputi u mjesto iz kojeg potječe. Car August je naredio popis svega pučanstva. Svatko neka se uputi u mjesto iz kuda potiče. Prošli su sad, nema ih, nema ih majca. Idem reći, mami, taj lotis mene je bio. Mama. Dobro, Markić, dobro. Ništa, samo si gledaj. Joshua! Ko si ti? Koga da upišem? Josip iz Nazareta, s Marijom. Imali kod vas mjesto, molim vas, žena mi je trudna. Idem. Gle, Maga, to pravo. Ne
idem donijeti nešto slano, da ti uredim udoban ležaj. Brzo ću doći. Gle, malo bedić, minuto, pogledaj. Josipova je loza Davidova od davnina obitovala u Betlehemu, pa se on i Marija uputiše u taj grad na popis stanovništva. Obilazili su svratišta, gostionice i kuće, ne bili pronašli smještaj da prenoće, ali sve je bilo puno naroda koji je došao na popis, te nigdje za njih ne bijaše mjesta. Smiliše se jednom gostioničaru, te ih on uputi u štalu, da se tamo smjeste do jutra. Vidjevši znak na nebu, pastiri se uplašiše, a onda im se ukaže anđel i progovori im. Ne bojte se. Evo, javljam vam blagovijest, veliku radost za sav narod. Danas vam se u gradu Davidovu
rodio spasitelj, Krist, gospodin. I evo vam znaka. Naći ćete novorođenče povijeno gdje leži u jaslama. Naše pozdrave, kralju Herode. Kaži nam, gdje je taj novorođeni kralj židovski? Vidje smo njegovu zvijezdu kako izlazi i dođe smo mu se pokloniti. U judejskom gradu Betlehemu ćete ga naći. Pođite onamo. Evo. Gle, nosi me dvije.
svjetlo istinito, koje rasvjetljuje svakog čovjeka, dođe na ovaj svijet. Bijaše na svijetu i svijet postade po njemu. A svima koji ga primiše, dade vlast da postanu djeca Božja. I riječ je tijelom postala i nastanila se među nama. Jer zakon bijaše dan po Mojsiju, a po Isusu Kristu dođe milost i istina. Čuči mi ako hoćeš, mogu ja da mi. Sam se naklonio. Eto, tako. Jako dojmilo, kaže, kad je vladala duboka noć, svemoguća riječ Božja jurnula je s nebesa, a prorok Izaija govorio je, o da razdereš nebesa i da siđe, i razveseliš i razvedriš moj rastuženi narod. Evo, nastojali smo ovim prizorenjem Kristova rođenja unijeti zraku svjetla da budemo mi svjetlo jedni drugima. I zraku radosti da u ovim danima možemo zaista slaviti blagdan Kristova porođenja. Pozdravite. Jer ta riječ Božja jurnula je među nas da ga mi saogrijemo svojom vjerom. Bez vjere ovo uprizorenje Kristova rođenja ostalo bi zatvoreno za prvu betlehemsku noć. Ali od tada kroz svjati kuć svijeća svjetlo betlijemske noći razatjava tminu čovječanstva. Zato, braćo draga, nastojimo ovoga Božića, ovih božićnih blagdana, biti sudionici radosti koju nam je Krist donio. Ovo je Božić, a Božić je radost, jer to je Bog. Mi dijelimo tu radost jedni drugima i budemo svjedoci Božje ljubavi ovdje među nama. Dajmo tu radost, dijelimo ju između sebe. Dajmo tu vjeru, jačajmo i nastojimo unijeti tu zraku svjetlosti u ovaj naš dragi grad Karlovac. I na kraju, ja bih svima vama, draga moja braćo, zaželio zaista sretan Božić. A šta je to sretan Božić? Budi nam dobro, jer Bog je dobar. I tu dobrotu dijelimo između sebe. I ako ti bude neki napor, dvojba, sumnja, tjeskoba, nemoj to prihvatiti, nego reci, ja sam radostan, jer je Bog radost i On je Božić. A Bog je nama, rekao je, ja ostajem s vama do konca svijeta. U toj božićnoj radosti nastojimo jedni drugima činiti dobro, nastojimo jedne druge voljeti, ljubiti, jedne druge pomagati. I neka Božić bude stalno među nama, jer Bog je nama stalno. Neka vam je sretni su ovi svi božićni blagdani. I uđemo u ove blagdane sa ishovanjem svojeg savjesti i svoje duše. I Bog bio s vama svojom radošću koju dijelimo jedni drugima. Na kraju, ako smijem predložiti,
koliko nas ima ovdje u toj radosti. Zapjevajmo. Radujte se narodi. Ivane, hoću da idem povidjeti okolo, da prošetamo. Morate se bojati, ja neću pijati. Ajde, ajde Marko, idemo tamo. Hoćemo se zajedno kasnije. Da vidimo. Evo, zahvaljujem se dekanu nakon njegovih nadahnutih riječi. Ja bih samo pridodao veliku zahvalu svima vama koji ste sudjelovali u ovom našem zajedničkom veselju uprizorenja. Hvala vam od srca, puno truda ste uložili i to je jedna slika lijepog našeg Karlovca. A poruka svima nama je da u naše domove pustimo i Josipa i Mariju kako bi se rodio Isus. Čestit Božić svima. Hajde idemo, gotovo. Marko, idemo. Radujte se, narodi, kad čuje. Ćao Mirješ. Pa ti ćeš se nastupiti. Drugo je nešto. Mora sam gumi. Uvati.